Dobar dan svima i dobrodošli u virtualni kabinet nastave hrvatskog jezika. Moje ime je Marta, profesorica sam hrvatskog jezika u gimnaziji, a mi ovime u stvari nastavljamo naše ponavljanje gradiva prvog jezika. Kad malo mi mačkica mjauče, hoće se mazit, pa se neće mazit, pa ju uzmeš, pa hoće, pa neće, pa ju moraš pustit. I sada će mi okolo tu pola vida mjaukati. No što je, tu je, još nije vrijeme za jest. Dakle, mi ovime nastavljamo naše ponavljanje gradiva prvog razreda. Vidite te dlake kako leta okolo. Luda mačka. Mačka, ne ja, mačka. Dakle, mi ovime nastavljamo naše ponavljanje osnovnih pojmova gradiva prvog razreda škole za život. Sljedeće o čemu ćemo govoriti bit će nešto vezano uz same riječi. Pa idemo redom. Dakle, za početak trebate znati neke osnovne teorijske pojmove. Pa tako postoji nešto se zove jezik. Jezik je sustav znakova koji služi za sporazumijevanje. Postoji nešto se zove jezični znak. Jezični znakovi u stvari preslikavaju neke podatke iz stvarnosti, bili oni materijalni ili duhovni, a jezični znak nam služi za to sporazumijevanje ili komunikaciju. Jezični znak ima svoju strukturu, čine ga izraz, odnosno označitelj, i sadržaj, odnosno označenik. Izraz je u stvari niz glasova u samom govoru ili niz slova u pismu. Ne postoji inače neka veza između izraza i sadržaja jezičnog znaka. Glasovi i slova u stvari sastavljene su, od kojih su sastavljeni ti jezični znakovi, nemaju veze sa samom stvarnošću, niti sa samim značenjem nekog određenog jezičnog znaka. To obilježje inače zove se proizvoljnost ili arbitrarnost jezičnog znaka. Postoji nešto se zove riječ i o tome ćemo u stvari govoriti u ovom videu. Riječ je najmanja samostalna jezična jedinica koja ima svoje značenje. Postoji nešto što se zove leksem. Leksem je u stvari oblik riječi koji predstavlja ukupnost značenja te riječi. U prijevodu mačka, ali i mačke i mački, sve nam je to leksem iste riječi, a to je riječ mačka. Dobro? Nadalje, postoji nešto se zove leksik. Leksiku pripadaju svi leksemi jednog jezika, a grana znanosti koja se bavi proučavanjem i opisivanjem tog leksika zove se leksikologija ili jezikoslovlje. Gledam, kao što sam vam već rekla, na skripticu, čisto da znam na kojem sam točno dijelu. Evo, ja se ispričavam, ovo je 4. i 5. video danas. Ukoliko krenem pit vode, znate zašto, je već više doista ne znam što govorim, dugo ovo traje. Pa dakle, sad sam vam objasnila što je to leksikologija, trebam vam još objasniti što je to leksikografija. Pa leksikografija je znanost koja se u stvari bavi proučavanjem i praksom sastavljanja rječnika. To nam je leksikografija. Što se riječi tiče, postoje jednoznačne i višeznačne riječi. Jednoznačne riječi zovu se jednoznačnice. To je kada je jednom izrazu pridruženo isključivo jedno značenje, tipa laž, pridjev, glagol, ožujak i sl. A višeznačne riječi ili višeznačnice su ukoliko je jednom izrazu pridruženo dva ili više značenja, tipa puž, krug, matica, prilog, glas i sl. Dakle, jasno vam je ovo, jel? Prilog može biti jezični prilog u gramatici kao vrsta riječi, ali može biti i prilog tipa pomfrija. Dobro? Dakle, jedne riječi je pridruženo više različitih značenja. Što mi još morate znati? Dakle, ove višeznačne riječi nastaju u stvari proširivanjem značenja ovih jednoznačnih. Cijela ova pojava, dakle kada neka riječ ima dva ili više značenja, zove se višeznačnost ili polisemija.
Još vam moramo objasniti što je to metafora i okamenjena metafora. Pa metafora je proširivanje značenja neke riječi na temelju sličnosti te riječi. Tipa imam more ideja, ovo more nam označava jako, jako puno ideja. Postoji nešto što se zove okamenjena ili leksikalizirana metafora. To je metafora koja se više u stvari ne prepoznaje kao metafora, poput zebre za pješački prijelaz. Postoji nešto što se zove metonimija. Metonimija je preneseno značenje na temelju nekih stvarnih odnosa, odnosno na logičkom i asocijativnom povezivanju pojmova u vremenu i prostoru. Tipa, jedem ribu ne znači da jedeš samu životinju, nego da jedeš meso od ribe. Postoji nešto što se zove semantika. Semantika je dio jezikoslovlja koji proučava to značenje riječi. Riječ može imati svoje osnovno i izvedeno značenje. Osnovno značenje riječi izravno upućuje na neki predmet ili pojam u stvarnom svijetu, tipa lisac kao mužjak lisice, a izvedeno značenje je značenje koje se izvodi iz tog osnovnog značenja riječi, naziva se još i preneseno značenje, tipa lisac kao lukava muška osoba. Eto, sljedeće što ću vam objasniti, dakle, ovo sve onako zvuči zbrda zdola, ništa nije povezano, ništa ovog puta nije priča, zato što vam u stvari pokušavam reći samo osnovne teorijske pojmove prvog razreda. Zato ovog puta nije povezano, nego je sve ovako samo doslovno u natuknicama. Nećete zameniti, jel da? Znate o čemu se radi? Samo vam pregledavam književno-teorijske i jezično-teorijske pojmove. Pa idemo dalje. Dakle, sljedeća lekcija tiče nam se riječi u gramatici. Za početak, gramatika je jezikoslovna disciplina koja proučava temeljne zakonitosti i funkcije nekog jezika. Unutar gramatike razlikujemo nekoliko različitih područja poput fonetike i fonologije koje proučavaju glasove, morfologije koja proučava morfeme i oblike riječi, sintakse koja proučava skupove riječi, rečenicu i tekstove, leksikologiju koja proučava rječnički sastav, zatim semantiku koja proučava značenje riječi i stilistiku koja proučava funkcionalne stilove. Riječ može imati svoje leksičko i gramatičko značenje. Leksičko značenje riječi u stvari upućuje na predmet ili pojam izvan jezika. Na primjer, mačka je životinja koja postoji izvan jezika. Imenovali mi nju mačkom ili nečim drugim. Dakle, mi mačku realno možemo zvati i šibašiva i žnja, ali ju zovemo mačka. Dakle, to je pojava koja postoji i izvan jezika. Ta mačka bi tu hodala okolo i mjaukala i da ju mi ne zovemo mačka. Dobro, dakle, to nam je leksičko značenje. Postoji gramatičko značenje riječi. Ono u stvari uspostavlja gramatičke odnose unutar same riječi. Pa ova naša mačka u stvari ukazuje na imenicu ženskog roda u jednini. To nam je gramatičko značenje te riječi. Što se tiče samih vrsta riječi, riječi se dijele na promjenjive i nepromjenjive. Promjenjive riječi su imenice, pridjevi, zamjenice, glagoli i brojevi, a nepromjenjive prilozi, prijedlozi, uzvici, veznici i čestice. E sad, riječi mogu biti punoznačne i nepunoznačne riječi. Punoznačne riječi imaju i leksičko i gramatičko značenje, što znači da one postoje i u stvarnosti izvan samoga jezika. To su imenice, pridjevi, prilozi, glagoli, brojevi, zamjenice, a nepunoznačne riječi imaju samo gramatičko značenje. To su prijedlozi, veznici, usklici i čestice. Nakon ovoga objasnit ću vam same vrste riječi, objasnit ću vam definicije tih vrsta riječi, bile one promjenjive ili nepromjenjive. Može? Pauza je naravno za mene, ali može, kao pitat ćemo vas, možemo li?
Pa idemo. Dakle, što se tiče vrste riječi, postoji nešto što se zovu imenske riječi, to su imenice, pridjevi, zamjenici i brojevi. Imenske riječi mijenjaju se po padežima, promjena riječi po padežima zove se sklonidba ili deklinacija. Glagoli se inače mijenjaju po licima, to se zove sprezanje ili konjugacija. Pa idemo redom. Za početak, promjenjive vrste riječi. Imenice. Imenice su riječi kojima imenujemo bića, stvari i pojave. Podjela imenice nam je podjela na opće i vlastite. Imenice zbirne i gradivne. Imenice stvarne i konkretne. Gramatička obilježja imenica su rod, broj i padež. Što se pridjeva tiče, pridjevi se dodaju imenicama da bi ih pobliže označili. Dijele se na opisne, posebne i gradivne. Odgovara na pitanje kako je što, čije je što i od čega je što. Pridjevi inače imaju stupnjeve, to se zove stupnjevanje ili komparacija. Stupnjevi pridjeva su pozitiv, komparativ i superlativ. Što se zamjenice tiče, zamjenice zamjenjuju neku drugu riječ, najčešće imenicu. Mogu biti osobne, posvojne, povratna, povratno posvojna, pokazne, upitne, odnosne i neodređene zamjenice. Gramatička obilježja zamjenice su rod, broj, padež, lice. Sljedeća vrsta riječi su nam brojevi. Brojevi izriču koliko čega ima i koje što po redu, a dijele se na glavne i redne brojeve. Padeži, kada smo već spomenuli ove imenske riječi, dakle, padeži su nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumental. Rod može biti muški, ženski i srednji, a broj nam je jednina i množina. Dakle, čisto da znate što se to određuje imenskim riječima. Nadalje, što se glagola tiče, glagoli izriču radnju, stanje i zbivanje. Mijenjaju se po licima, rekli smo da se to zove sprezanje ili konjugacija. Glagoli se dijele na glagoli radnje, stanja i zbivanja. Postoje neke određene gramatičke kategorije glagola, poput vremena, načina, vida, stanja, prijelaznosti, lica i broja. Lice nam je prvo, drugo i treće, odnosno govornik, sugovornik i negovornik. Vrijeme nam može biti sadašnjost, prošlost i budućnost, odnosno sadašnjost, prezent, prošlost kao perfekt, aorist, imperfekt i pluskvamperfekt i budućnost kao futur prvi, futur drugi. Zatim vid može biti svršeni i nesvršeni. Načini mogu biti indikativ, imperativ, optativ i kondicional. Stanje može biti aktivno u kojem subjekt vrši radnju i pasivno u kojem se radnja vrši na samome subjektu, a prijelaznost mogu biti prijelazni i neprijelazni glagoli. Glagolski oblici dijele se na jednostavne i složene. Jednostavni su oni koji se slažu od jedne riječi, a složeni oni koji imaju dvije ili više riječi. Jednostavni glagolski oblici su infinitiv, prezent, aorist, imperfekt, imperativ, glagolski pridjev radni, glagolski pridjev trpni, glagolski prilog prošli, glagolski prilog sadašnji. Što se složenih oblika tiče, to su perfekt, pluskvamperfekt, futur prvi, futur drugi, kondicional prvi, kondicional drugi. Pa idemo redom. Infinitiv nam je neodređeni glagolski oblik koji ima nastavak ti ili nastavak či. Prezent je sadašnje glagolsko vrijeme. Aorist je prošlo svršeno glagolsko vrijeme. Imperfekt prošlo nesvršeno glagolsko vrijeme. Pluskvamperfekt pretprošlo glagolsko vrijeme. Glagolski pridjev radni nam je glagolski pridjev aktivni. Trpni nam je pasivni. Glagolski prilog sadašnji ima nastavak či. Prošli ima nastavak vši ili avši. Perfekt tvori se od nenaglašenog prezenta, pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Pluskvamperfekt tvori se od perfekta, pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog ili od imperfekta, pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Futur prvi tvori se od nenaglašenog prezenta, pomoćnog glagola htjeti i infinitiva. Futur drugi tvori se od
svršeno prezenta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva rada. Kondicional prvi se tvori od nenaglašenog aorista pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog, a kondicional drugi od kondicionala prvog pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Daću vam primjere. Tipa glagol pitati nam je u infinitivu. U prezentu on glasi pitam. U aoristu ispitah. U imperfektu pitah. U imperfektu, rekla sam sad, pitah. U imperativu pitaj. U glagolski pridjev radni nam je pitao. Trpni nam je pitan. Glagolski prilog sadašnji nam je pitajući. Prošli nam je ispitaš. Perfekt nam je pitao sam. Pluskvamperfekt, bio sam pitao ili bijah pitao. Futur prvi, pitat ću. Futur drugi, budem pitao. Kondicional prvi, bih pitao. I kondicional drugi, bio bih pitao. Eto, toliko o glagolskim oblicima. Više o tome naravno imate u prijašnjim video lekcijama gdje vam je sve detaljno objašnjeno. Ovo je, naglasit ću, samo pregled za sve ove neverne tome koji smatraju da ovo nije dovoljno. Ovo je samo pregled da vam se naglasi što nam je bilo bitno u prvome razredu. Idemo dalje. Što se nepromjenjivih vrsta riječi tiče, to su nam prilozi, prijedlozi, uzvici, veznici i čestice. Pa, prilozi su riječi koje se, kao što sama riječ kaže, prilažu. Prilažu se uglavnom glagolima. Oni označuju uvjete glagolske radnje, mogu biti mjesni, vremenski, načinski, količinski, uzročni i sl. Prijedlozi su riječi koje pokazuju odnose među riječima, tipa naopo, kroz, sa i sl. Veznici su riječi koje povezuju riječi, skupine riječi ili rečenice, mogu biti sastavni, rastavni, isključni, zaključni, suprotni. Čestice ili riječice su modalne riječi, one služe za oblikovanje ili preoblikovanje neke riječi i usklice u stvari izražavaju neke osjećaje, raspoloženje, doziv, oponašaju zvukove iz prirode i sl. Sljedeće o čemu ću vam govoriti u idućem videu, s obzirom da ovo evo, već traje 17 minuta, pa da rascijepkamo, da se vi i ja malo odmorimo. Dakle, sljedeće o čemu ću vam govoriti bit će sinteksa i gramatičko ustrojstvo rečenice. Toliko za ovaj video. Moje ime je Marta Narančić, magistra sam edukacije hrvatskog jezika i književnosti. Nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal. Hakuna Matata, čao i bok!